Pozdravljam vas u 55 minuta kod Željke Markić. Moj današnji gost je poznati hrvatski intelektualac Tomislav Žigmanov. Gospodin Žigmanov je poznat hrvatskoj javnosti kao osoba koja se već godinama uporno i ustrajno zalaže za prava Hrvata koji žive u Srbiji. Gospodin Žigmanov je inače završio studij filozofije u Novom Sadu. Uključen je bio u sve segmente nakon 90. godina od kad se stvari uključio u javno djelovanje i kulturno djelovanje i političko djelovanje i uključen u sve bitne aspekte kulturnog života Hrvata u Srbiji od osnivanja i pokretanja dakle časopisa na hrvatskom jeziku. Bio je glavni odgovorni urednik programa Radio Subotice na hrvatskom jeziku, bio je ravnatelj Zavoda za kulturu vojvođanskih Hrvata od osnutka toga zavoda, izvršni urednik leksikona podunavskih Hrvata, Bunjevaca i Šokaca i on je predsjednik jedine praktički relevantne političke stranke Hrvata u Srbiji, Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini. Gospodin Žigmanov, puno vam hvala da ste evo našli vremena za ovaj razgovor za 55 minuta. Hvala na lijepim riječima, pozdravljam sve vaše gledatelje. Čast mi je biti vaš gost i reći sve ono što vas zanima i javnost u Republici Hrvatskoj kada je u pitanju aktualni trenutak hrvatske zajednice na krajnjem istoku hrvatskog etničkog prostora. Vi ste postali poznati u hrvatskoj javnosti doista zahvaljujući tom nevjerojatnom trudu i ulaganju koje vi često naglašavate, nije samo vaše, već brojnih drugih Hrvata koji se ne odriču svog identiteta i svoje vjere. Hrvatska javnost je doznala i za prijetnje koje vam je upućivao osuđeni ratni zločinac Šešelj. Mi smo sada gotovo dva tjedna od izbora parlamentarnih izbora u Srbiji koji se održavaju 3.4.2022. Što to znači? Što ti izbori znače za Hrvate u Srbiji? Čovjek ne bira vrijeme i mjesto, prostor svojega rođenja. On djeluje u datim okvirima. Meni je pripala ta odgovornost da djelujem koncem 20. i početkom 21. stoljeća ovdje u Srbiji u području kulture i politike. Ono što nam sada predstoji jeste pokušaj da vratimo relevantnost jedinoj političkoj stranci Hrvatske zajednice u Republici Srbiji, Demokratskom savezu Hrvata u Vojvodini, na način da osiguramo parlamentarno zastupstvo. Vi znadete u Republici Hrvatskoj da Srbija ne primjenjuje sporazum međudržavni zaštiti Srba u Hrvatskoj i Hrvata u Republici Srbiji, napose kada je u pitanju članak 9 koji propisuje institut zajamčenih mandata, što onda nas koji se ovdje trsimo baviti politikom stavlja u jedan vrlo nepovoljan položaj na način da se moramo predizborno na neki način uz koalicijske suradničke odnose sa drugim političkim partijama postaviti sa ciljem da budemo dio parlamenta, to jest najvišeg zastupničkog predstavničkog tijela u Republici Srbiji. Neki put, ako pogledamo povijest u zadnjih 20 godina, u tome smo bilježili uspjehe, a sada trenutačno nakon izbora 2020. godine taj cilj nismo postigli. Sada vjerujemo da ćemo u jednoj koaliciji sa strankama nacionalnih manjina ovdje iz Vojvodine uspjeti to ostvariti. Hrvatska zajednica zbog različitih okolnosti, mahom negativne naravi, nije u mogućnosti po sadašnjim izbornim propisima samostalnim nastupom osigurati svoje zastupničko mjesto i naravno da smo onda primorani da to osiguramo kroz suradničke odnose. Mi u tim odnosima naravno nastupamo sa vrlo jasnim našim identitetskim okvirom, sa našom političkom platformom, sa našim vrijednosnim i ideološkim, ako hoćete, sustavom s kojim Demokratski savez Hrvata u Vojvodini nastupao 90. godine kada je osnovan i po čemu se prepoznaje u ne samo hrvatskoj zajednici, nego široj javnosti i uspjeli smo, Bogu hvala, to razriješiti na način da izlazimo
u koaliciji manjinskih stranaka na izbore pod nazivom Zajedno za Vojvodinu Vojvođane, gdje DSHV ima svoje ključno mjesto, ključnu poziciju i ja sam kandidat na prvom mjestu, to jest nositelj sam liste toga saveza manjinskih političkih stranaka. Mislimo da to jeste legitimno, da to jeste jedini prostor za izlazak iz trenutačne situacije gdje nismo uspjeli osigurati političku našu bitnost u smislu da imamo predstavnika u svim predstavničkim tijelima u Republici Srbiji i da ćemo, kada uspijemo, moći ponovno snažnije sa većim, kako bih rekao, područjem, prostorom moći biti još kvalitetniji artikulatori interesa pripadnika hrvatske zajednice. Ono što upada u oči jest činjenica da Republika Srbija ne poštuje, dakle kao što ste vi naveli taj članak 9 međunarodnog sporazuma i koji dakle jamči dakle mandat, zajamčeni mandat predstavnicima Hrvata i predstavnicima Srba. Dakle, da li je tu bilo pokušaja, budući da u Hrvatskoj mi imamo zajamčena tri predstavnika nacionalnih manjina u parlament, imamo predstavnike manjina kao dožupane, kao dogradonačelnike, da li je bilo pokušaja da se u stvari postigne, da se osigura da se i Hrvati u Srbiji, u Republici Srbiji, dobiju ono što imaju predstavnici manjina, odnosno u konačnici i predstavnici Srba u Republici Hrvatskoj? Naš društveni položaj i određena otvorena pitanja kada je u pitanju nerješenje nekih, kako bih rekao, problema kao što je i naše sudjelovanje u procesima donošenja odluka, stalno je na agendi međudržavnih razgovora. Vi znate da u posljednjih nekoliko godina tih razgovora nema. Vidjeli ste i to da ministar vanjskih i europskih poslova, gospodin Gordan Grlić Radman, insistira na reciprocitetu. Mislimo da je to ključna riječ kada je u pitanju ovaj segment naših otvorenih problema. Sama činjenica da mi ne ostvarujemo taj dio sporazuma, to je da nismo uključeni u procese donošenja odluka na način da možemo samostalnim putem biti dionici i predstavničkih tijela na svim razinama i izvršnog segmenta vlasti na lokalnim razinama, otvara cijeli niz problema, a nas koji se bave politikom tjera na ulicu u smislu da se izvan institucija pokušavamo baviti rješavanjem relativno velikog broja pitanja s kojima se suočavaju pripadnici hrvatske zajednice. To je naravno frustrirajuće jer treba javnost ponovno podsjetiti da je taj sporazum potpisan u jesen 2004. godine, a da su ga skupštine verificirale, to je stupio je na snagu, ratificirale, stupio na snagu polovicom 2005. godine. Znači, svjedoci smo da više uskoro će biti punoljetstvo kako taj sporazum Srbija ne primjenjuje. Naravno da takav jedan onda okvir koji je izuzetno nepovoljan ima različite mahom negativne posljedice i na našu političku, kako bih rekao, artikulaciju interesa u području i institucija i uopće u javnosti. Jer ako vi nemate svoje mjesto u takvim tijelima, vi sigurno ne možete ni ostvariti izvan institucijom okvirima borbe, da tako kažemo, svoja prava i interesa. Onda ste osuđeni da na mrvice koje vam sa stola oni koji drže vlast daju, budete zahvalni, da od milosti gospodara ili zbog nekih trenutačnih okvira odnosa između Republike Srbije i Republike Hrvatske dobijete na uštrb onoga što su pripadnici srpske zajednice ostvarili u Republici Hrvatskoj. U svakom slučaju je jedan izuzetno instrumentalni, funkcionalni prostor gdje vi ne možete onda na pravedan način, na ono što podrazumijeva pravila u političkoj borbi, biti u situaciju da artikulirate svoje interese na način da imate moć, da možete unutar institucija jasnije, glasnije raditi na realizaciji određenih prava, određenih inicijativa, određenih programa. Ovo je naravno vrh ledenog brijega kada su u pitanju izazovi s kojima se suočavamo. Drugo je pitanje isključenost ili nesrazmjerna zastupljenost u području
javne uprave, sektoru javnosti, visoka podzastupljenost i u sudstvu i u policiji i u javnoj upravi od lokalne preko pokrajinske do republičke razine, što onda dodatno usložnjava bilo kako u punijem kapacitetu ostvarivanje naših interesa. No, unatoč tomu, mi vjerujemo da Republika Hrvatska ima mehanizme napose kao članice Europske unije da u pregovorima i bilateralnim, ali i multilateralnim preko Brisela može ishodovati, mi bi voljeli što prije, da se institut zajamčenih mandata primjenjuje u Republici Srbiji. U protivnom, mislim da je da se, ukoliko se to ne može postići, treba postaviti pitanje postojanja smisla takvog sporazuma. Jer ako ga jedna strana ne primjenjuje 17 godina, mora li i druga strana isti primjenjivati ili ga treba naprosto suspenzirati? Ovo samo otvaram kao pitanje, jer bojim se da ćemo se mi iscrpsti u 17-godišnjem ukazivanju na to da to pitanje je riješeno i da se u jednim vrlo atipičnim i nepovoljnim društvenim okvirima svake 2-4 godine ovisnosti kada su izbori iscrpljujemo u predizbornom poslagivanju, objašnjavanju zašto moramo ići u koaliciji, dodatnim argumentiranjima spram svih struktura vlasti u Srbiji i u Hrvatskoj, zašto to tako činimo itd. Umjesto da se jednostavno kaže, ukoliko Srbija to ne bude primjenjivala, nije nužna isto primjenjivati i Republika Hrvatska. Mi se na neki način nalazimo u jednoj paradoksnoj situaciji svi skupa, radi toga što je rat koji je vođen, domovinski rat, dakle je bio rat kojim je Srbija napala Hrvatsku. Mi sada u Hrvatskoj imamo jedan model koji uopće ne postoji u Europskoj uniji, kakav ne postoji niti u jednoj državi članici Europske unije, da predstavnici srpske manjine imaju zajamčene zastupnike do župane, do gradonačelnike, a istovremeno Hrvati koji žive u Republici Srbiji nemaju zajamčeno sudjelovanje, participiranje u javnosti, kao što ste rekli. Dakle, očito ne postoji politička volja na strani Srbije da osigura minimum hrvatskoj manjini u smislu vidljivosti, u smislu prava, a ne stalno ovo što ste opisali tako živo, moljenja nekakvih usluga. Mi smo pratili i ovo što se događalo sa pokušajem da se u stvari bunjevačka zajednica odijeli od Hrvatske, od ostatka, od Hrvata. Dakle, ja bih čak rekla da se vidi jedan pokušaj vlasti u Srbiji da dodatno oslabi hrvatsku zajednicu vrlo konkretnim potezima. Tako je. Drugi izazov naš jeste permanentno, ne uvijek jednako sa intenzitetom i vrstama, penetriranje u identitetski prostor hrvatske zajednice. Mi mislimo da, nastavljuši svih znanstvenih argumenata, dosadašnjih spoznaja, i kad je u pitanju lingvistika, i kad je u pitanju povijesti, kad je u pitanju etnologija, i kad su u pitanju drugi kulturološki elementi suvremene nacije, da bunjevci i u Bačkoj, kao što su to u Hercegovini, u Mađarskoj i u Hrvatskoj, jesu integralni dio suvremene hrvatske nacije. To se samo u Republici Srbiji osporava, više od 30 godina je aktualizirano to pitanje sa dolaskom na vlast u sredinom 80. godina režima Slobodana Miloševića i do danas traje, kažem, nejednakim intenzitetom kada su u pitanju politike podrške izgradnje takozvane bunjevačke nacije i odnosa prema nama. Mi smo na stajalištu suvremenog liberalnog načela da svaki građanin se može opredijeliti u nacionalnom smislu onako kako se osjeća. Međutim, protiv toga smo da država spram jednog dijela istog naroda nastupa kroz politike favoriziranja, nagrađivanja, pozitivnog predstavljanja u javnosti, pozitivne politike priznanja, afirmativnog odnosa kada je u pitanju integracije u srbijansko društvo, kroz sustav nagrada, sinekura, materijalno-financijskog, kako bih rekao, podrške njihovim institucijama itd. A sa druge strane,
Istodobno imamo negativne politike priznanja, zaprečavanje kada je u pitanju stvarivanje interesa, negativno označavanje u području javnosti bez politika koje bi bile usmjerene na njihovu poticaj, na njihovu integraciju u punom smislu i u punom dostojanstvu njihovih identitetskih okvira, da smo svjedoci da zbog različitih politika koje su na sceni mi imamo danas status najomraženijeg naroda, većina građana, veliki broj, to jest najveći broj građana kada su u pitanju etnički stereotipi, misli negativno o Hrvatima, pretekli smo u tome prije nekoliko godina i albansku zajednicu i u takvom jednom ambijentu sa afirmacijom i favoriziranjem jedne strane pod znacima navoda u sukobu u odnosu na drugu jeste po nas pogubno. Velika se energija troši jalove naravi, naravno, na taj sukob. Mi vrlo jasno doznačavamo argumentirano, pristojno što kazuje znanost, što kazuje mjesna povijest, što smo mi baštinili kada je u pitanju svjedočenje pripadnosti Bunjevaca hrvatskom narodu. Tu je bilo i mrtvih, tu je bilo krvi, žrtava, tu je bilo mnogo patnje. Naravno, bilo je mnogo slave, mnogo uspjeha, mnogo postignuća i tako dalje. I ti zalozi naše povijesti jesu ne samo nama snaga, nego i obveza da danas, kada su ta pitanja ponovo na sceni otvorena, vrlo jasno i odlučno kazujemo da i u politici i u javnosti mora biti poštivanje istine, mora biti poštivanje određenih načela i vrijednosti, mora se država maknuti iz toga spora na način da izgradi jednak odnos prema svih, a ne da cijela konzervativna znanstvena elita ili značajan broj toga bude u funkciji izgradnje takozvanog bunjevačkog jezika, da oni budu podupiratelji nekih znanstvenih skupova gdje bi se dokazivalo ono što se ne može dokazati, kao što je da je drvo željezo itd. itd. Da se to afirmira u javnosti, a sa druge strane da naši daleko veći uspjeli pothvati u području znanosti koje postižemo i u razgranatoj i bogatoj suradnji sa znanstvenim institucijama i visokoškolskim ustanovama i pojedincima iz Republike Hrvatske u isto vrijeme budu zatomljeni, u isto vrijeme ne budu dovoljno priznati i u isto vrijeme ne budu dovoljno stručno valorizirani od strane onih koji se nama bave. Drugim riječima, strahujemo da ti procesi će imati i dalje svoje posljedice na način da će jedan broj Hrvata i dalje inklinirati u svoje subetničko određenje, a očekujemo da će Hrvatska i nadalje insistirati kao i do sada da se Srbija prestane miješati u to. Napomenut ću da ta vrsta načela je vrlo jasno navedena i u spomenutom međudržavnom sporazumu gdje je, čini mi se, u članku 2 jasno ukazano na to da država se ograđuje od činjenja bilo kojih stvari koje može štetiti identitetskim okvirima zajednice. Ovo mislimo da je i više nego očit primjer jednog takvog miješanja i jednostranog upliva u prostor hrvatske zajednice, spram kojeg još uvijek, unatoč svim našim, mislim i više nego dobrim nastupima i zalaganjima, inicijativama, nismo uspjeli razriješiti i Hrvatska s pravom drži to pitanje otvorenim pod okom i očekujemo da će i ta nastojanja imati za posljedicu pozitivno razrješenje. Ali ja bih sad samo ovo što ste vi rekli još jednom rekla malo pojednostavljeno. Dakle, ono što se događa je u stvari da su Hrvati kao grupa, kad se govori o Hrvatima kao etničkom identitetu, dakle Hrvati kao nacionalnost, nacionalna manjina u Republici Srbiji, kad se o njima govori, o vama, o nama, o Hrvatima, onda je uz to u medijima, u anketama povezan negativan predznak. Dakle, kad kažeš da si Hrvat, to ti neće koristiti u raznim odnosima unutar društva, dobivanju posla, u sudjelovanju u kulturnom životu, dobivanjem prilike za neke stvari, to će ti biti minus, a ne plus. Ali ako ti kao Hrvat, Bunjevac,
kažeš da si ti bunjevac, e to će ti biti puno onda lakše, to ima pozitivni priznak i u stvari predznak. I na taj način se izdvajanjem Hrvata, bunjevaca od Hrvata, u stvari pokušava razbiti i ovako mali hrvatski korpus u Republici Srbiji. Jesam ja to dobro shvatila? Upravo tako. Znači, različiti su mehanizme i, kako bih rekao, način na koji se vrši to izdvajanje. Veća je mogućnost da svoju karijeru ostvarite u području državnih struktura. Imat ćete manje neugodnosti kada je u pitanju svakodnevni život. Nećete uračunavati strah ili rizika da se budete javno očitovali kao Hrvat. Naravno da ta vrsta pozitivnih politika ima i svoje, kako bih rekao, snažnije važenje, značaj kada su u pitanju ljudi koji su dio i hrvatske zajednice, koji se u Hrvatskoj prepoznaju i nastupaju kao Hrvati, koji imaju hrvatske dokumente, putovnice, domovnice, koje su dobili na način da su svojim nacionalnim izjašnjavanjem bili primljeni u hrvatsko državljanstvo, da ovdje istodobno nastupaju sa pozicija ne samo ne hrvatstva, nego antihrvatska. Javna je tajna da veći dio dužnosnika unutar te takozvane bunjevačke zajednice, koji nisu Hrvati, ima hrvatsko državljanstvo. Mi smo isto na to ukazivali da postoji mogućnost da Republika Hrvatska, s obzirom da je u primitak u hrvatsko državljanstvo dospjeli na način da nisu rođenjem to postali, nego su dokazivanjem za hrvatstvo, da to može i prestati. Neki od njih imaju imovinu u Hrvatskoj, tamo se, kako bih rekao, uživaju u svim blagodetima, pun kapacitet hrvatskog nekog identiteta u Hrvatskoj, a ovdje onda djeluju sa pozicija koje narušavaju naše odnose, unose nemir, pridonose razgradnji naših, na simboličkom planu, identitetskih mobilizacijskih potencijala itd. jer ukazuju da mi nismo Hrvati, da smo mi neki novo Hrvati, da smo mi proizvod izvoza Zagreba, da Zagreb od nas pravi neprilike Srbiji, da mi ovdje samo slušamo Zagreb, klečimo prema zapadu i da dobijamo naputke s kojim želimo nešto, ne daj Bože, nauditi Srbiji itd. Drugim riječima, cijeli spektar je tih optužaba, što u svakodnevnom govoru, što u području javnosti. Ja se sjećam kada je 2016. godine Hrvatska blokirala otvaranje poglavlja 26 koje se odnosi na obrazovanje, jer smo mi među ostalim ukazivali na problem udžbenika. 15 godina je postojalo obrazovanje na hrvatskom jeziku, nije bio tiskan ni jedan udžbenik, da su predstavnici vlasti mene izravno optuživaju da sam ja instrument Zagreba, da sam ja kao neka vrsta stranog plaćenika koji ovdje kontinuirano radi na tome da Srbija u nekim svojim nastojanjima ne uspije. Monstruoznije optužbe ovdje od strane predstavnike vlasti, ne kažem sa margine društvenog polja, političkog polja, nego od strane predstavnika vlasti, čini mi se, teško može biti. Pa, mislim, to je ovo što kažete, da je jasno. Mi ne razgovaramo sada o marginama društva, niti čak o mišljenju nekih ljudi u javnosti ili ono što pokazuju ankete u odnosu koji se huškanjem jednog dijela medija prema Hrvatima u Srbiji događa, već razgovaramo o tome na koji način se vlast odnosi, koja istovremeno ne poštuje međunarodni ugovor koji već postoji 17 godina o tome da treba zajamčiti predstavnike Hrvatima, ili da se onda treba reći ok, od tog koncepta se potpuno odustaje, pa idemo vidjeti kako ćemo onda i u Hrvatskoj i u Srbiji se odnositi i regulirati mogućnost predstavnika nacionalnih manjina da imaju priliku sudjelovati u kreiranju politika koje su u interesu zaštite tih manjina. Ali ovo što ste rekli, u stvari izdvajanjem bunjevačkog, dakle kao jezika u odnosu na hrvatski jezik, je isto tako konkretan potez vlasti. Samo bih vas zamolila da prije nego to objasnite, ukratko nam predstavite bunjevce, dakle da nam kažete na jedan kratak način, da nas podsjetite na tome, na to na koji način u stvari
vi imate niz dokaza tko su Bunjevci i da su oni sastavni dio, dakle, naravno, Hrvata. Postojbinski ishod našega, kako bih rekao, današnjega ovoga prostora jeste Zapadna Hercegovina, Dalmatinska Zagora, Jugozapadna Bosna. U tim velikim gibanjima, migracijama ljudi na koncu postojanja Osmanskog carstva u dijelu jugoistočne Europe, srednje Europe, nakon protjerivanja Turaka, jedan značajniji broj njih organizirano sa imenom Dalmatini dolazi u područje Ugarskog Podunavlja da budu vojno graničari. Više od 1000 obitelji dolazi kao vojno strukturirana organizacija u Suboticu i okolicu Sombor, Baju, Segedin i bili su u sustavu Potiske vojne granice. Vremenom oni gube svoje dalmatinsko ime. U 18. stoljeću njihov jezik je nazivan dalmatinski i ilirski. Gradske službene knjige su vođene na tome jeziku, na ikavici. Vremenom, snaženjem Ugarske na području kojem su živjeli Bunjevci, raste i njihov proces izgradnje suvremene mađarske nacije, gdje oni pokušavaju različitim politikama integrirati, asimilirati, utopiti slavenske, pa onda i hrvatske subetničke elemente u mađarsku naciju. Jedan od tih krakova, tih politika, bio je da se promijeni ime Dalmatini, što je nužno povezivalo na prostor Hrvatske Trojedine Kraljevine, sa češćim favoriziranjem imena Bunjevci. To je bilo u nekim autoimenovanjima dosta, kako bih rekao, neraširen etnonim kojim su Hrvati sami sebe nazivali. Međutim, favoriziranje mađarskih politika, imenovanja Hrvata, to je ime postalo dominantno. I kada je počeo preporod koji je zakasnio u odnosu na Hrvatsku, kojeg pokreće biskup Ivan Antunović, koji je bio svjestan da su Bunjevci i Šokci pripadnici hrvatskog naroda, ipak odlučuje iz oportunih razloga da pokreće preporod pod regionalnim imenima. Bunjevačka i Šokačka novine, Bunjevačka Šokačka vila, Pučka kasina i tako dalje, jer je u to vrijeme zbog uloge Bana Jelačića u revoluciji Mađarskoj 48-49. godine i poraza Mađarske revolucije, gdje su oni označili i djelovanje vojno Josipa Bana Jelačića, postoje je vrlo rašireno antihrvatsko raspoloženje. Da bi se ipak na neki način zadržalo ime, pa makar i subetnički, Ivan Antunović pokreće te aktivnosti i uspijeva okupiti jedan minimalni broj ljudi koji su žar preporoda prenijeli sve do nas danas. Vrlo je jasno i do Prvog svjetskog rata bilo, osnažili su se i ohrabrili ljudi da ističu hrvatsko ime. Već koncem 19. stoljeća vrlo jasno se govori u novinama na temelju različitih dokaza svijesti koja je postojala, sjećanja kolektivno koje je postojalo, da su Bunjevci pripadnici hrvatskog naroda. To je osporeno, dovedeno u pitanje nakon stvaranja Trojedine Kraljevine. Koncem 30. godina HSS, Katolička crkva, različiti programi unutar Katoličke crkve uspjeli su ostvariti jedan gotovo konsenzus plebiscitarne naravi u 98% vrlo jasnih, kako bih rekao, rezultata da su sa svojim nastojanjima da su Bunjevci Hrvati. To se narušava 41. godine, ovaj prostor postaje dio Mađarske, stupa na snagu revanšizam, 200 ljudi mora napustiti prostor, Bačka odlazi u NDH, biskup Budanović bude interniran, nekoliko svećenika i drugih predstavnika političke klase bivaju ubijeni. 44. na vlalu socijalizma se to pitanje razrješava na način isticanja hrvatskog imena. U Subotici izlaze Hrvatski dnevni list, Hrvatska riječ, osniva se Hrvatsko narodno kazalište koje će uskoro dobiti operu, imati balet, koji će 50. godina, postoji obrazovanje, stati pod politikama integralnog jugoslavenstva, 70. godina na valu Maskoka će se osnažiti to, ali će 72. i 73. sve radikalno se prekinuti. Drugim riječima, naš je usud
i naša borba za očuvanje hrvatskog imena i dokazivanja pripadnosti Bunjevaca hrvatskom narodu, pun radikalnih lomova, pun, kako bih rekao, negativnih posljedica istih ideoloških, političkih, državnih, koje su ostavile te rane, žive rane. Jedno od tih je da je u nas raširen taj subetnički identitet, subetničko ime, ali mi smatramo da biti Bunjevac znači biti i Hrvat, da je to inkluzivni identitetski okvir, da to nije disjunktivna, kako bih rekao, identitetska pozicija, ili si Bunjevac ili si Hrvat. No, oni koji s nama manipuliraju, oni koji nemaju interes da se hrvatsko ime ovdje očuva, a to su vrlo vješto zaigrali još od ugarskih vremena preko Kraljevine, SHS, pa do Jugoslavije, pa do režima Slobodana Miloševića. I naravno da u tome imaju uspjeha, jer je puno lagodnije, puno perspektivnije biti Bunjevac, a ne Hrvat. Da. Naravno, to su onda otkloni od istine. Vi živite u jednom lažnom identitetskom prostoru, vi ste izdali dio onoga što je dio vašega povijesnog nasljeđa, onoga što baštinite, ali i ovdje su, gospođo Markić, Hrvati ljudi. Mi nismo zajednica blaženika, niti svetaca, i ovdje ima ljudi koji su spremni na tu vrstu kompromisa, koji su spremni na naloge predaka, ima oni su spremni da lagodno splate blažnim identitetom, koji su spremni da sa tih onda pozicija ruše neke naše stvari, naše inicijative, dovode u pitanju legitimnost naših nekih pozicija itd. itd. Mislim, ja ovo što ste rekli, ovo je u stvari izgleda kao vrlo dobro razrađena strategija pritiska za jednu dugotrajnu asimilaciju. Dakle, pred toga što vidimo da su Hrvati i za vrijeme kroz mađarizaciju da se bunjevačke Hrvate i kroz Mađarsku i kroz onda prvu Jugoslaviju, evo i do danas u stvari neprekidno je taj pristup odvajanja jednog dijela hrvatskog korpusa od cjeline je bio prisutan. Prema tome, nažalost, rekla bih, u sve ove žrtve i sposobnost u očuvanju hrvatskog identiteta i Bunjevaca kao dijela hrvatskog naroda, nažalost, ništa novo. To bi bilo, da usporedim, to bi bilo kao da u Austriji austrijska vlast provodi politiku kojom u javnosti, imajući kontrolu nad medijima kako mi imamo u Republici Srbiji, u javnosti prikazuje gradišćanske Hrvate kao jako dobre, jako kvalitetne, daje im se prilika za sudjelovanje u životu zajedno sa Austrijancima, a da Hrvate kao grupu prikazuje kao negativne. Na taj model bi svi se zgrozili da ga se provodi u Austriji, a mi ga sad imamo ovdje na dijelu. Iako moram reći, ja razumijem i one ljude koji, kao što ste vi tako lijepo, velikodušno rekli, razumijem one ljude koji po tim svim pritiscima, nažalost, po cijenu odricanja od toga tko su, tko su bili njihovi djedovi, bake i pradjedovi i pradbake, koji su teško očuvali svoj identitet na ovom prostoru, idu linijom manjeg otpora i onda se predstavljaju kao Bunjevci, a ne kao Hrvati, da bi im bilo jednostavno lakše. Ja sam isto kršćanin, nemam tu vrstu razumijevanja, zato što oni nisu izolirani slučajevi u smislu da sada mi koji smo Hrvati živimo u drugom prostoru. To je pitanje neke solidarnosti i svjedočenja neke vrste zajedničkog puta u istinu. Ono što mi često puta padamo u iskušenje to i reći kao narod hrvatski koji je još uvijek unatoč svim tim pogibeljima ostao ovdje, možemo zahvaliti samo providnosti. I ako postoji još neki peti a posteriori dokaz o postojanju Boga, onda možemo reći to što mi Hrvati još ovdje postojimo, dokaz je Božje opstojnosti. Jer teško je razumjeti da relativno malobrojna skupina sa neizgrađenom elitom, sa diskontinuitetima u organiziranosti javnog djelovanja, bez institucija, bez suvremenih, kako bih rekao,
obrazaca u kulturi sjećanja, gdje smo gotovo sve ono na razini sjećanja putem obiteljskih narativa, bez sažetih povijesti našeg trajanja ovdje itd., uspjeli sačuvati identitet. Tu je presudnu ulogu imala Katolička crkva, koja je u kontinuitetu, istina gdje kad je iz velike žrtve, svjedočila i bila čuvateljica i jezika i kulturnog nasljeđa, razvijala kulturne prakse i njegovala hrvatski identitet. Pa nas dvoje smo se i osobno vidjeli zadnji puta na ređenju monsignora Fabijana Svaline u Sremskoj Mitrovici u 11. mjesecu prošle godine i ja moram reći, meni se tako dojmilo to ređenje biskupa Svaline, to bogatstvo kulture, ljudi, ljepote, svega onog što se tamo moglo vidjeti od Hrvata, doista je bilo impresivno i pokazalo je nekako tu, ovo što ste rekli, ustrajnost i upornost Hrvata da sačuvaju svoj identitet. Ja kad sam rekla da razumijem da neki ljudi podlegnu tim pritiscima vlasti, nikako nisam htjela reći da to podržavam ili da se s tim slažem. Jer slažem se da. S vama, svi mi nosimo odgovornost i za druge ljude. Ako podižući jednu grupu se drugu grupu snižava, to je nedopustivo. Tako je. Mi smo inače živa zajednica, unatoč ovim negativnim, nepovoljnim okvirima, sadržajima, sastavnicama o kojim govorim, mi smo živa zajednica. Da. Mi imamo 40 kulturnih udruga gdje se čuva i razvija kulturno nasljeđe. Imamo veliku, bogatu nakladu knjiga, oko 40 objavljujemo godišnje. Imamo nekoliko časopisa za književnost, umjetnost, za znanost. Imamo obrazovanje na hrvatskom jeziku, imam prestižni tjednik. Mi smo zajednica koja unatoč negativnim okvirima uspijeva svjedočiti na razini suvremenih odgovora spram izazova kojima se nalazimo, ali to iziskuje veće napore, veće rizike, veću, kako bih rekao, muku kada je u pitanju neki puta i elementarno ostvarivanje nekih prava. Pa vi ste prije nekoliko dana, ja sam ga skinula, vi ste zatvitali o slučaju kad ilustriramo taj način na koji ta živa zajednica živi, a s druge strane čemu ste izloženi. Dakle, prije dva dana, mislim, ili nekoliko dana ste zatvitali da ste dobili od prečesnog župnika Marka Kljajića, poklonio vam je knjigu koju je o njemu napisao suđeni ratni zločinac Šešelj pod naslovom Petro Varadinski, ustaški župnik Marko Kljajić i poziv da glasaju ljudima za listu broj 12. Gledajte, znači ono što je bilo 90. godina nikada se i u Vojvodini nikome ne ponovilo. Treba znati da je napose Srijemu, jugozapadnoj Bačkoj, 90. godina bila jedna organizirana, orkestrirana akcija, aktivnost napada na pripadnike hrvatskog naroda, da je u tim teškim vremenima 25 ubijeno, više od 40.000 protjerano, a Marko Kljajić je kao župnik u Petru Varadinu bio kroničar tih svih naših stradanja. I on je objavio knjigu 96. godine Kako je umirao moj narod, u kojoj je sabrao sve podatke njemu dostupne, onome što je pisao prije svega u Glasu koncila i u drugim, ali i u drugim tiskovinama u Republici Hrvatskoj, i taj je materijal bio jedan od, kako bih rekao, sadržaja u kojem se sudilo, dokaza Vojislavu Šešelju za zločine nad Hrvatima u Vojvodini. I vi znate da je on pravomoćno osuđen na 10 godina, da je izašao iz zatvora i da je nastavio javno djelovati sa istih pozicija. To je za nas nepojamno, jer u svakom iole ozbiljnijem demokratskom društvu oni koji su učinili tu vrstu prijestupa trpjeli su kazne zbog tog vrsta djelovanja, a to su zločini protiv čovječnosti, ne mogu više u prostoru javnosti uživati bilo kakav publicitet. Ne samo da on u prostoru javnosti djeluje, nego se on bavi i političkom životu. On je kao narodni poslanik sa tom vrstom kazne
sa tom vrstom stigme, sa tom vrstom određenja, meni prijetio da će me ubiti. Što je isto ostalo ni na koji način, kako bih vam rekao, ozbiljnije registrirano ili osuđeno ili procesuirano. Drugim riječima, ono što naš čovjek ovdje doživljava, da i ta vrsta djelovanja postoji. Ukazivali smo na potrebu da se to zabrani, da je to nepristojno, a na koncu smo dobili da je taj čovjek napisao 1000 stranica debelu knjigu u kojem je na jedan i više nego nedopustiv način imenovao svećenika, svjedoka žrtava, čovjeka koji je to kroničario, bez ikakvih posljedica u javnosti. To su situacije kada bi i tužiteljstvo i drugi segmenti u prostoru javnosti, u institucijama vlasti Republike Srbije trebalo djelovati, a naravno da bi i interes Republike Hrvatske trebao ozbiljno biti usmjeren na tu vrstu pojava, da se ta vrsta, kako bih rekao, ponovnog stavljanja u status žrtve Marka Kljanića ozbiljnije shvati, da se iskaže neka vrsta podrška, moguća i zaštita, a kada su u pitanju međudržavni odnosi, da se od strane diplomatsko-konzularnih predstavnika ili oni koji se bave pitanjima odnosa između Srbije i Hrvatske, vrlo jasno iskazuje nezadovoljstvo od strane Hrvatske takvim djelovanjem, dopuštanjem takvog djelovanja u području javnosti i političkog polja u Republici Srbiji spram pripadnika hrvatske zajednice. Dakle, vi ste u stvari, Šešelj je i osuđen upravo za zločine u Hrtkovcima na temelju svega onoga, ovoga što ste vi opisali. Da li je bilo kakvih reakcija Hrvatskog veleposlanstva u smislu zaštite ovog Petrovaradinskog svećenika? Meni nije poznato. Mislim da nije, jer bi se o tome vjerojatno saznalo. Puno vam hvala, evo, da vi ovako hrabro stojite uz prečasnog župnika Marka Kljajića, jer ovo je zastrašujuće doista mene kad se pokušavamo uživjeti u taj osjećaj koji netko tko živi u Srbiji, kad ja zamislim da Srbin koji živi u Hrvatskoj bude ovako nečemu izložen, da ga netko tko je osuđen zato što su ljude ubijali, progonili, kuće im uzimali, bacali desetke bombi u kuće Hrvata u toku 90-ih, ono sve što se zbivalo i u čemu su izvijestile neovisna, dakle, tijela, nevladine udruge koje su tome izvješćivale, dakle, da mi taj netko prijeti kao što prijeti vama ili da proglašava ustašom tog župnika, to je doista zastrašujuće. Jeste, i to je ono s čime se mi suočavamo. Nazma onda prigovaraju da možda previše dajemo tomu značaja, da to ne bi trebalo isticati, kao da mi koji smo u poziciji žrtve trebamo šutjeti i miriti se. Naš glasovi da to postoji i neki puta podizanje glasa jesu, kako bih rekao, glasovi vapaj očajnika, jer smatramo da ukoliko prostor javnosti bude i dalje zagađen, da tako kažemo, na taj način, da će se tako imenovati ljudi, da će se o Hrvatima govoriti na najgori način, da oni koji su osuđeni za ratne zločine nad istim narodom, jeste što je, kako bih rekao, ne omča oko vrata u vašem narodnom životu, nego vam stvara takve nepovoljnosti, takve neprilike s kojima vi kao pojedinac i kao organizirana zajednica ne možete izaći na kraj. U tom smislu mislim da je i pitanje držanja Hrvatske, ali i drugih država, međunarodnih organizacija, također ključno. Jer ono što je nedopuštivo i što mi smatramo na temelju vrlo jasnih argumenata da se ne smije događati, kao što se u Hrvatskoj tako što ne događa spram pripadnika srpske zajednice, onda mislimo da ih Republika Hrvatska odlučno i uporno, da ne kažem ustrajno, mora spram toga posvećivati primjerenu pozornost. Slažem se. Vi ste u stvari prije
20-ak dana je došlo do jednog, rekla bih, doista skandala koje su mnogi poznavatelji diplomacije i odnosa diplomatskih komentirali, da je veleposlanik Republike Hrvatske u hrvatskom mediju, Večernjem listu, objavio jedan tekst kojim je on osobno napao vas kao predstavnika, dakle, rekli smo, jedine relevantne političke stranke Hrvata u Republici Srbiji. Na to se referirao i komentator Viktor Matić, na čiji natpis u Večernjem listu je gospodin Biščević reagirao. Kako je došlo do toga da u stvari osoba koja predstavlja Hrvatsku u Republici Srbiji na kraju, evo, napada vas, predstavnika Hrvata? Što bi se dogodilo kada bi veleposlanik Republike Hrvatske u Sarajevu napisao jedan takav tekst o gospodinu Draganu Čoviću? Jeste li nekada vidjeli u povijesti demokracije da osoba koja je u drugoj zemlji predstavlja jednu državu, u toj državi napiše tu vrstu paskvile o jednom od prvaka ili prvaku narodnosne zajednice? To mislim da povijest demokracije, da diplomacije nije zabilježila. Ja ne znam razloge i povode takvoga neviđenog nasrtaja na mene, u kojem me optužuje za neku vrstu etno biznisa, optužiti, dopustite mi, Hrvata u Srbiji, političkog lidera za etno biznis, ne samo da je neprimjeren, nego ima visoku razinu uvredljivosti. Jer biti politički prvak Hrvatske zajednice u Republici Srbije je nešto što bi teško mogli nekome poželjeti ako je ga volite. Tako da ta vrsta, kako bih rekao, pitanja nisam ja adresa, ja samo mogu sa žaljenjem konstatirati da je taj napis visoko korišten onda ovdje u našoj zajednici kao argument s kojim su se služili moji oponenti, kojih naravno da ima, na način da su ukazivali da se mene Zagreb odrekao, da ja više nemam podršku Zagreba, da ja više nisam čovjek koji treba da ima neku vrstu legitimiteta, da sadržaj još nisam čitao, ali ću, vjerujte mi, pročitati i reagirati na isti, jer mislim da to ne bi smjelo ostati neodgovorenima, ta količina laži, insinuacija i objeda koje su strahotne, razumijete, da je to korišteno ovdje u nekim ratovima hibridnim koje vode strukture koje nisu naklonjene Hrvatima. Sigurno da postoje dijelovi u javnosti, u državnoj strukturi u Srbiji koja ne cijeni ili ima razloge protiv načina koji ja artikuliram interese, na koji način upravljam određenim procesima u zajednici, načina koji obrazlažem i u medijskim nastupima govorim o problemima Hrvata u Republici Srbiji, to je jedva dočekano. Nitko mi iz Hrvatske države nije odgovorio je li to istina, je li stoji država iza toga. Pazite, ja sam nedavno izabran za člana Savjeta Vlade Republike Hrvatske za Hrvate izvan Hrvatske. Smijem li ja sada sa tim vrstama, kako bih rekao, značajki, kvalifikacija, pojaviti se na toj sjednici? Je li cijela Hrvatska misli da sam ja ego etno biznis? Iako misli kako ja mogu biti prihvaćen od te iste vlade na način da sam član savjeta, predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović 2018. godine me dala priznanje Hrvatski pleter sa likom Marka Marulića za opstojnost i razvoj kulture i društvenog života i političkog rada i tako dalje. Čemu se tu radi? Je li to dopušteno ili nije? Ja mislim da je doista jasno da je ovdje se potrebno povući, zatražiti odgovornost gospodina Biščevića, veleposlanika Hrvatske u Beogradu, i da je to zaočekivati od ministra vanjskih poslova. Mislim da je ovo što se dogodilo, taj napad veleposlanika na prvaka Hrvatske zajednice u Republici Srpskoj na vas, u stvari na neki način zbog, to se sve događalo nekoliko dana pred početak rata u Ukrajini, pa se nadajmo da
je zbog hitnosti situacije u Ukrajini nije bilo možda prilike za reagirati, a da ćemo tu reakciju ministra vanjskih poslova, gospodina Grlić Radmana, dočekati svi mi, jer je nama to važno i nama u Hrvatskoj, kako bi se doista osiguralo da se na ovakav način nitko ne odnosi prema Hrvatima u Republici Srpskoj. Niti srpska vlada, ali niti predstavnici hrvatske vlade u Srbiji. Gledajte, ja ne bježim od odgovornosti da sam nešto učinio krivo, da neke poteze nisam dobro do kraja osmislio, da nemam grešaka u svojem radu. Ali postoje načini na koji se to razriješuje. Pozove se u stranu, kaže se, podijeli se informaciju i značaj i tako dalje. Takvi stavovi se ili uredu predsjednika ili uredu premijera iznose i tako dalje, a ne da se javno blati osoba sa kojom se ne razgovara, sa kojom ne dijelimo argumente, ne razgovaramo, ne dijalogiziramo i tako dalje. Oprostite, to je bolševički nasrtaj na mene kao političkoga prvaka druge države, što je nedopustivo po svim konvencijama i praksama, napose Bečke konvencije o diplomatskim predstavnicima u drugim državama. Vi ovih dana obilježavate i dan zajednice u Subotici. Dakle, ako sam dobro zapamtila, to je sada 7. tako obilježavanje kroz koje na neki način lokalnu zajednicu Hrvatsku u Subotici učinite vidljivijom. Tako je, lokalna, ne samo lokalna, nego zajednica po postojećim zakonima Hrvatska u Republici Srbiji ima 4 praznika. Jedan od njih jeste i Sveti Josip, blagdan Svetog Josipa, zaštitnika hrvatskog naroda. Na taj način našim odabirom institucije Hrvatskog nacionalnog vijeća, koja je manjinsko samoupravno tijelo, vrlo jasno se stavilo do znanja da smo mi dio integralnog, kako bih rekao, hrvatskog naroda, da mi tu povijesnu stečevinu još iz 16. stoljeća, kada je Hrvatski sabor proglasio Svetog Josipa zaštitnog i Hrvatske države i Hrvatskog naroda, i ovdje obilježavamo. Imamo i druge praznike, dan rođenja Josipa Jelačića, koji je rođen u Petrovaradinu, dan osnutka Hrvatskog nacionalnog vijeća i dan kada je biskup Ivan Antunović pozvao ugarske Hrvate na narodni preporod. Od dolaska gospodina Biščevića ovo je 7. put da jedan od tih 4 praznika obilježavamo na vrlo svečan način, sa akademijom, sa određenim iskazivanjem naših težnji, kamo idemo, sa rekapitulacijom onoga što je učinjeno i tako dalje. Ni na jednoj do sada toj nacionalnoj manifestaciji veleposlanik nije bio. Smatramo i više nego problematično. Vi se isto tako vrlo aktivno angažirate oko poticanja Hrvata da svoj identitet jasno izreknu i na popisu stanovnika u 10. mjesecu ove godine i u tome ste vrlo jako dobro artikulirani. Naravno, mi ništa ne nastojimo ništa prepustiti slučaju. Znamo da živimo u jednom društvu koje nama nije naklonjeno. Znamo da 99% Hrvata zna i tko su i što su, da ih na neki način samo trebamo potaknuti, ohrabriti da kada bude popis bez ikakoga, kako bih rekao, bez ikakve suspregnutosti, kažu ono što jesu. Cijeli niz aktivnosti je predviđeno, već sada šaljemo poruke, već sada imamo određene aktivnosti kada je u pitanju javnomnjenski nastup i već sada razrađujemo, kako bih rekao, određene aktivnosti unutar naše zajednice, planiramo i kampanju, uključit ćemo se kada je u pitanju i naše sudjelovanje u popisnim komisijama. Hrvatsko nacionalno vijeće već sudjeluje u radu Republičke popisne komisije kao vanjski član, ukazujemo što su izazovi, što su mogući rizici, hoćemo da budemo dio organizacije, hoćemo da budemo dio realizacije, monitoringa cijelog procesa, a da u prostoru društva, medija, poruka koje ćemo slati, vrlo jasno kažemo da oni koji su pripadnici hrvatskog naroda na popisu kažu da su Hrvati u nacionalnom smislu, da je materinski jezik hrvatski, a da je
najveći broj njih i pripadnik Rimokatoličke crkve. Evo, puno vam hvala gospodin Žigmanov na ovoj ustrajnosti vama i vašim kolegama. I nekako doista mene uvijek impresionira ta jedan kultura komunikacije koju vi uspijevate zadržati, ta jedna otvorenost prema svim ljudima dobre volje, vašim građanima, dakle Srbima i građanima Republike Srpske. Vi uvijek tumačite i uvijek jasno kaže da ste vi lojalni građani Republike Srbije, međutim da istovremeno ste vi Hrvati, pripadnici nacionalne manjine i da imate pravo na očuvanje svog identiteta, kulture i u konačnici doprinosa društvu srpskom iz pozicije hrvatske manjine. Upravo tako. Mi mislimo da se pridržavamo svih zakonskih odredaba, znači neka vrsta naše lojalnosti nije upitna. Kada je u pitanju naša kontribucije ili naše kontribucije, mi doprinosimo razvoju Srbije, naše sudjelovanje sada u izborima pridonosi u razvoju političkog života, nama je stalo da Srbija bude u Evropskoj uniji, mi dajemo svoje prinose u pristojenju i razvoju vladavine prava, mi hoćemo da Srbija bude ravnomjerno razvijena itd. itd. I naravno, zainteresirani smo za očuvanje našeg imena, za prosperitet pripadnika hrvatske zajednice i za građenje svjetlih perspektiva. To je ono što nas kao i stranku, a onda i mene kao pojedinca, stalno vodi. Mi želimo integrativno rješavati sve probleme ili davati prinose svih problema u Republici Srbiji na način dobra i državi u kojoj živimo i na način boljitka za pripadnike naše zajednice. Puno vam hvala evo na vremenu koje ste izdvojili za ovaj razgovor. Želim vam puno uspjeha i na ovim izborima, a nadam se da ćemo uskoro imati priliku ponovno razgovarati. Hvala i vama.